Dakle, još jednom smo se podsjetili jučerašnjih poruka sa proslave 25. obljetnice Oluje, svojevrsne moguće prekretnice u odnosima Srba i Hrvata, posebice zbog poruka, snažnih poruka koje su poslane iz Knina, ali i radi dolaska potpredsjednika vlade iz redova iz SDSS-a. Upravo te odjeke proslave obljetnice Oluje, taj politički kontekst komentiramo sa mojim idućim gostom. Riječ je o Krešimiru Macanu, političkom analitičaru. Gospodine Macan, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, malo vas inkomodiramo na godišnjem odmoru, ali nije vam teško uključiti se u program N1. Pratili ste proslavu Oluje jučer. Što kažete na sve poruke koje su poslane iz Knina, a posebice one Andreja Plenkovića? Je li ovo sada prekretnica, moguća prekretnica u odnosima pripadnika srpske nacionalne manjine i Hrvata? Ovo je prekretnica u svim odnosima, ne samo u odnosima srpske nacionalne manjine prema Hrvatima, prema većinskom narodu, nego i većinskog naroda prema srpskoj drugim manjinama. Naravno, to se podrazumijeva, da. Dakle, povijesni trenutak u povijesnoj prigodi. Mislim, 25 godina Oluje je jedan trenutak u kojem je to bilo prigodno za reći. Treba shvatiti da je u stvari Plenković primijenio ono što je rekao prvi dan kad je preuzimao predsjedništvo HDZ-a, da će mijenjajući HDZ promijeniti Hrvatsku. On je nakon izbora u stranci, nakon dobivenih parlamentarnih izbora i ponovnog formiranja vlade, dobio tu priliku i ono što je najbitnije, dobio razumijevanje isto tako i predstavnika srpske manjine. Jer vam za ovaj ples trebaju dvije strane. Znamo da su najčešće do sad koristili sve njihove odlaske u Srbiju razni protivnici ovakvog pristupa, da kažu evo ga, opet se naslikava sa Vučićem na parastosu oko Oluje i tako dalje. I zato mislim da je bio odličan potez da je općenito gospodin Pupovac gurno na mjesto potpredsjednika vlade Borisa Miloševića kao novo lice, novo staro lice, ali novo lice za javnost od strane Srpske demokratske stranke. A onda i predstavnika srpske manjine u Hrvatskoj, tako da je otvoren prostor za ovaj kontakt. I vidimo da je u principu tu postoji konsenzus. Nije slučajno da smo imali predsjednika države, predsjednika Sabora, predsjednika vlade, cijelu vladu i generala Gotovine koji onda to prisnažio kao jedan od naših najutjecajnijih branitelja. Ne? Dakle, svakako gledate na to kao na konsenzus, dakle, da od ovog trenutka premijer je jasno rekao žalimo zbog žrtava, dakle, zbog zločina koji su počinjeni s hrvatske strane nakon Oluje, kada je riječ o srpskim civilima, jednako tako i srpska strana mora priznati sve zločine. Dakle, to smatrate baš jednom točkom konsenzusa gdje više neće doći uopće u pitanje da nakon Oluje su počinjeni pojedinačni zločini, da njih treba sankcionirati i da je to jedini put ka toj potpunoj normalizaciji odnosa. Da, ali morate voditi brigu da je u razgovorima, da je u govorima jednako balansirano i naglašeno da i srpska strana mora napraviti taj iskorak pa priznati sve zločine koji su se dogodili ranije. Tako da u principu to je proces koji sad zahtjeva obje strane. Sljedeći korak su Grubori. Dakle, tamo će otići ministar branitelja Medved zajedno sa Miloševićem, vjerojatno Pupovcem i predsjednik Milanović je najavio dolazak u Grubore. Dakle, to će biti taj sljedeći korak. Ali nakon toga se na nekom prvom sljedećem, dakle imate već Vukovar do godine, imate neke druge stvari gdje su stradali Hrvati u većem broju slučajeva nego i jako smišljeno nego u ovim slučajima nakon Oluje. I tu će isto predstavnici srpske strane morati izraziti taj pijetet hrvatskim žrtvama. To je jedno što možemo sa nakon 25 godina i ono što je rekao predsjednik Milanović, živjeti normalno. Nećemo se oko svega nužno sve složiti, znači ne traži se zajedništvo, ali se traži da se živi zajedno. Da se živi zajedno pod tom sintagmom normalno. Koliko je značilo što je i predsjednik Milanović, nakon što je poslušao govor premijera Plenkovića, već u samom startu rekao da toplo pozdravlja sve što je Plenković rekao i da tu zapravo nije potrebno ništa više dodati. Koliko je to bila snažna poruka, posebice jer nekoliko dana ranije je bila prava baražna vatra između premijera i predsjednika, ali očito u ključnim trenucima je moguć dogovor, podrška pa i konsenzus. To moramo razlikovati kod njih dvojice. Oni, kad su u pitanju hrvatski strateški interesi, kad su u pitanju interesi Hrvatske, će se dogovoriti u 5 minuta. A ovo dnevne čarke, ko je bio na kojem protokolu ili kad će biti gdje, to je više folklor.
ali oko bitnih stvari će se dogovoriti. Kad je Milanović vidio kakav je govor izrečen, samo je mogao pohvaliti što je napravio. Dakle, i to pokazuje da imamo vrlo zrelo vodstvo u ovom trenutku na čelu Hrvatske koje može vrlo, ajmo reći, zajedničkim ovakvim naporom izvući Hrvatsku iz svih ovih izazova sad nakon COVID-a, prije svega gospodarski. Da, zanimljivo mi je, kažete, imamo zrelo vodstvo. Ispada da će možda veće iskorake za Hrvatsku napraviti jedan lijevi predsjednik i jedan premijer koji dolazi iz te desnocentrističke opcije, nego što bi to možda bilo u slučaju da je na Pantovčaku ostala predsjednica koja je dolazila sa tog desnog političkog spektra. Je li ovaj moj sad zaključak ili zapažanje točno? Jest. Pa znate da uvijek imate onaj vic da bi Plenković bio najbolji predsjednik SDP-a, Zoran Milanović HDZ-a. Tako da oni se super nadopunjuju oko ovih strateških stvari, znači oko pitanja Hrvatske države, Domovinskog rata i općenito ovih 30 godina što imamo Hrvatsku državu, tu se oni slažu. I onda je lako postići konsenzus, ali nije bilo lako postići ovaj iskorak. I ovo je ogroman iskorak i tu prije svega treba pohvaliti Borisa Miloševića. Dakle, za osobnu hrabrost i za taj iskorak koji je napravio dolaskom u Knin. Jer je on dolaskom u Knin omogućio da se dogode ovi govori. Bez njega ti govori ne bi imali toliko smisla. A ovako je to jedna jedinstvena, savršena cjelina, vrlo jasne poruke i ne treba zaboraviti isto tako velika, velika, jasna poruka predsjedniku Srbije Vučiću, Srbiji, srpskom narodu, ruka pomirenja. Kao mi smo bili susjedi, bit ćemo, ostaćemo i uvijek su ti odnosi bili jako značajni za ovu regiju. A isto je tako dobro Milanović rekao, moram priznati, vrhunski su mu govori bili, rekao je kad smo se svađali niko nas nije obadao, što bi mi rekli. Znači nije niko vodio brigu o tome, a svađali smo se oko gluposti kad su bile neke sitne čarke. Dakle, ajmo se mi pružiti ruku, raditi posao, živjeti normalno, živjeti jedan uz drugoga kao susjede. A nemamo zaboraviti, i Srbija i Bosna i Hercegovina su na putu u EU, gdje im Hrvatska itekako može pomoći. Da, tako je, da ne bude da ne bude ona zemlja koja će raditi opstrukcije na tom putu. Evo, spomenuli ste veliku osobnu hrabrost Borisa Miloševića koji je došao u Knin. On je izložen velikim kritikama iz službenog Beograda, a upravo je jučer Milorad Pupovac sudjelovao u programu RTS-a gdje je branio Miloševića od napada Dačića, rekavši da je on upozoravao još 90-ih da politika koju vodi Srbija će se prelomiti preko leđa Srba u Hrvatskoj. Koliko je tu jasan bio Milorad Pupovac? Treba li on možda biti jasniji u osudi srbijanske politike koja i danas ima primjese tog velikog srpstva kada govorimo o Aleksandru Vučiću? I je li vrijeme da, odnosno može li i treba li uskoro Milorad Pupovac i osobno doći u Knin pa onda i u Vukovar u kolonu sjećanja? Milorad Pupovac vam je uvijek 100% jasan. Dakle, on je ovo već što je jučer bio u programu RTS-a i što je nastupao, vrlo jasna poruka i Vučiću svima, ali istovremeno i poruka službeno Beograda Hrvatskoj. Dakle, sam Vučić je rekao da će jako dobro razmisliti o ovome što se događa, da će to procijeniti. Dakle, on je ostavio vrata otvorena da se ta ruka pomirenja primi i da krenemo dalje. Ali tu moraju, znači, slijediti neki konkretni potez. I ovo vam je sad mali korak po korak. Veliki je korak bio doći u Knin jučer, onda sad svi ovi koraci koji će slijediti će biti jedan za drugim i ne bi ih trebalo zaustaviti. Dakle, ako i dođe do neke poteškoće, ne treba reći da sad je stao proces. Proces je otvoren, ako dobijemo podatke o nestalima, ako uspijemo locirati i srpske nestale u Hrvatskoj i hrvatske koji su nestali tamo negdje na teritoriju ili na granici sa Srbijom, to je već prvi korak. HEP već 2 godine intenzivno radi na elektrifikaciji srpskih sela napuštenih, pa i onih hrvatskih. Dakle, onih sela jednostavno gdje nema smisla dovoditi struju jer sad tamo niko ne živi, ali postignut je konsenzus da se to napravi, da se pokuša vratiti život, pa i u Grubore. Koliko shvaćam, u Gruborima niko ne živi u ovom trenutku. Da, vidjet ćemo kako će i ti procesi se nastaviti, jer doista da ima tih sela u kojima i žive pripadnici srpske nacionalne manjine, a koji ni dan danas nemaju struju i vodu. Ali vratimo se još malo samo na poruke iz Knina. Kako ocjenjujete poruke Ante Gotovine? Nekako su reakcije dvojake. Evo, i meni osobno se činilo možda da će on poslati snažnije i jače poruke, premda kad se taj govor analizira ima u njemu jakih poruka, a Gotovina nekako uvijek ostaje izvan tog političkog ringa. On je i došao kao umirovljeni general, dakle, i isporučio ono što se od njega očekivalo. Dakle, nikakve
nikakve ratničke govore, nego jedan govor okrenut budućnosti. I ja bih rekao da su poruke bile jasne, naučimo iz grešaka, okrenemo se budućnosti i ajdemo živjeti. Dakle, kao što je rekao za tune, eno, debljaju se. Dakle, on se želi baviti tim. Želimo doći u tu dosadnu normalu da gledamo kako se tune debljaju. Da, nekad je i ta dosada zapravo najbolje što ti se može dogoditi, jer znači da nema nekih drama, pa tako i u političkom životu. Idemo sad malo na politički život SDP-a. Toj stranci 26. rujna predstoje izbori za predsjednika, za predsjedništvo i za glavni odbor. Evo, u programu N1 gostovao je jutros i župan Željko Kolar, koji razmišlja također o kandidaturi za predsjednika SDP-a. Što kažete, hoće li tu biti više kandidata? Tko bi možda bio najbolji izbor za SDP? I može li SDP nakon tih izbora doista krenuti putem oporavka? Pa, ako mogu prije, samo se vrati još malo na Knin da završimo. Dakle, Rajko Ostojić je bio kao potpredsjednik Sabora u prvom redu iz SDP-a, gospodin Škoro je došao naknadno. Dakle, nije sudjelovao u služenom protokolu, što je, mislim, bio krivi potez. Na Škoru ćemo se vratiti. Uh-huh. E, ok, onda ćemo kasnije. Mislim da je to bio krivi potez, budući da je i potpredsjednik Sabora. Ma, htio sam reći u kontekstu da je trebalo jako dobro pogledati istraživanja koja su izašla odmah poslije izbora. Znači, prvo istraživanje je pokazalo drastičan pad SDP-a i veliki rast Možemo, kao isto tako veliki rast HDZ-a, drastičan pad Domovinskog pokreta. Dakle, prelomilo se nešto na tom političkom tržištu i stranke koje su sad u poteškoćama moraju jako dobro razmisliti koje će to biti novo lice ili nova politika koja će ih gurnuti naprijed. Jer nije svejedno oko koga ćete okupljati sada te nove snage. Morate mobilizirati neke nove birače, mlade birače koji su otišli. Možemo. To je najveći izazov SDP-a općenito. Koja je ta nova struktura, koja je to nova energija koja će se okupiti oko SDP-a? Jer moram priznati, Možemo zvuči intelektualno atraktivnije. Puno su jači u ovom trenutku. Dakle, SDP mora, taj lider SDP-a ili liderica moraju biti u mogućnosti privući neku novu lijevu intelektualnu elitu da se pridruži SDP-a i moraju dati odgovor na to što je uopće SDP danas. Dakle, kakav to lijevi centar u Hrvatskoj mora izgledati. Da, po svemu što kažete, puno je posla pred SDP-om i zaista će to biti zahtjevno da se ta stranka konsolidira. Ali evo, samo kratko da prokomentiramo Kolar, Peđa Grbin, ko bi tu po vama bio taj čovjek koji bi mogao, dakle, po svemu ovome što ste rekli, voditi SDP u neke nove moguće pobjede? Pa ja, ako me osobno pitate nekako s iskustvom, meni se čini da oba mogu biti dobri lideri, s tim da mi se čini da Kolar možda ima jaču podršku one bivše Zoranove ekipe koja je bila suspendirana. Dakle, ako uopće razmišljam kandidaturi, onda je to vjerojatno ta linija. Oni su dosta jaki, pokazalo se da su bili u nekim stvarima u pravu. Tako da, jedan i drugi su stvari iz te struje. Pitanje nekakve možda te priče, energije, koju će jedan ili drugi pokazati da budu uključivi, što više uključivi, da bi mogli privući ta nova lica, nove članove, prije svega mlade. Da, zanimljivo, evo, Kolar je u našem programu rekao da on nije alibi igrač i ako se bude kandidirao da još razmišlja o kandidaturi, premda ima još samo 11 dana, da će oni pobijediti i da će u SDP uvesti red, rad i disciplinu. Koliko je to svojstveno SDP-u, taj red, rad i disciplina? Pa morate ga imati minimalno u stranci da bi stranka funkcionirala. To već nije postojalo godinama, tako da i tome je doprinio dobro i Zoran Milanović, ali je Davor Bernardić tu ekipu koja je postojala, koja je bila osnova, baza rada SDP-a na terenu, jednostavno razletio, rasturio. Ta ekipa je jednostavno otišla na sve strane i kad sam ja čuo da je ta ekipa izašla iz stranke, ja sam rekao, ako ćemo raditi izbore, to se pokazalo točnim na ovim izborima. Bez takvih ljudi vi nemate srce stranke, nemate operativu. Tako da Kolar dobro definira što je problem. Morate napraviti infrastrukturu, morate osigurati novce. Znamo već da godinama SDP kuburi s novcima. Tako, recimo, kad dajete mjesta koalicijskim partnerima, morate misliti koliko ste im novca dali. Recimo, to Bernardić nije baš dobro izračunao, pa su previše novca i mandata dali za malo glasova. Da, to se često dogodi SDP-u, ali nije onda ni Zoran Milanović dobro računao kad je dao puno mandata HNS-u, koji je onda pretrčao HDZ-u, tako da dogode se te greške SDP-u. Dogode se i nikako da ne nauče iz tih grešaka. Tako, malo reda i discipline bi i malo analitike
Vidite kako dobro došlo o SDP-u. Dobro, Peđa Grbin na pitanje sinoć u presingu mog kolege Ilije Jandrića bili odao počast prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu, rekao je da bi morao o tome razmisliti. Kolar, kad sam ga danas pitala bi li on odao počast, rekao je da on ne mora razmišljati, da je on to već više puta napravio i da tu zapravo nema dvojbi. Evo, što vam taj stav o Tuđmanu, dakle potencijalnog budućeg predsjednika SDP-a govori i nije li danas vrijeme nekako da se i oko Tuđmana, bez obzira na sve prijepore, postigne određeni konsenzus, pa kada je riječ o lijevim strankama, o lijevom mainstreamu, ne govorim o Možemo i krajnjoj ljevici. Ja mislim da Kolar pristupa sasvim pragmatično. Ako smo jučer imali ovu Kninu što smo imali, onda sasvim normalno vidjeli ste što je Milanović rekao o prvom hrvatskom predsjedniku. I što on nahvalio... već dulje govori o Tuđmanu. Ne, ali koliko ga je nahvalio jučer. Rekao je to je trebalo napraviti, ništa se nije dogodilo slučajno. I to je napravila možda stotine, tisuću možda ljudi, a svi su drugi stajali i gledali. Poslije svi uzimaju zasluge. Znači, to je trebalo napraviti u takvim okolnostima. On je odao priznanje svim onima koji su promišljali i vodili Hrvatsku tim teškim vremenima, a na prvom mjestu Tuđmanu. I mislim da na toga mjesto treba staviti. Dakle, nemojte očekivati od nikoga da bude savršen najbolji, nego svaki otrčao nekako svoju dionicu, u njoj nešto napravio. Pod njegovim vodstvom se stvorila Hrvatska država i to je činjenica. Možemo pričati o ovakvim onakvim propustima koji su događali, dio propusta koje sad, ajmo reći, rješavamo je dio tog njegovog nasljeđa, ne samo njegovog, nego njegovog okruženja, kad se nije htjelo razgovarati o propustima s naše strane, ali ja bi to sve stavio kao manji teret u odnosu na sve ono dobro što je napravio. Sjetite se, on je prvi koji je HOS osudio javno još 92. Dakle, nije bilo pitanja uopće o njegovom stavu oko HOS-a i Za dom spremni. I tim nekim strateškim odlukama. Više pitam, ne bi li i mogući budući predsjednik SDP-a bez razmišljanja trebao reći da nema problem da se oda počast Tuđmanu za ono dobro što je napravio, ne? Pa to je najjednostavnije za napraviti i idete dalje. I ne vraćate se, onda niste rob prošlosti, nego govorite ajmo što ćemo sutra napraviti. Kako ćemo riješiti sezonu, kako ćemo izgurati ovo, kako ćemo, dobro je rekao jučer Milanović, jedan odličan cilj postavio, kaže moramo svaki euro koji nam je na raspolaganju potrošiti iz EU fondova. Eto, to bi trebala biti tema, ne Tuđman. Dobro, da, slažem se da bi to trebala biti tema i da bi se trebao uzeti baš svaki euro, kao što Milanović kaže. Dotaknuli ste se već i Domovinskog pokreta i činjenice da Miroslav Škoro kao potpredsjednik Sabora nije sjedio, dakle uopće Domovinski pokret nije sudjelovao u službenom dijelu proslave. Što više, nekako je začudila i njegova izjava jučer iz Knina da nije potrebno nikakvo pomirenje i Domovinski pokret i dalje zastupa tezu da je ovdje riječ o izjednačavanju Oluje sa pojedinačnim ratnim zločinom, razbojništvom nakon te legitimne vojne operacije. Evo, kako to komentirate? Pa mislim da je jednostavno izgubili su osjećaj za vrijeme i mjesto. Kad se događaju ovakve tektonske promjene, ovo je ogromna promjena u percepciji i općenito razmišljali. Evo, u vašem prilogu ste vidjeli što je rekao Medved. Dakle, branitelji razumiju što se događa i to podržavaju jer žele nastaviti živjeti zajedno i živjeti normalno. I onda u principu Škoro se s ovakvim stavom zatvara u tih 5%. On postaje više HSP nego Domovinski pokret. I to neki rigidan, isključiv HSP. Tako da jako treba dobro razmisliti što želi ako želi ići na lokalne izbore. S ovom pričom na lokalnim izborima neće proći. Neće imati tu širinu koju je imao i prije ovih izbora, da ne govorimo o predsjedničkim. Dakle, poruka, on može uvijek inzistirati na traženju pravde za hrvatske žrtve, za sve ono što se dogodilo u Vukovaru, za sve propuste koje imamo, da imate neprocesuiranog silovatelja koji živi zajedno sa svojom žrtvom u Vukovaru. Svi mi to znamo. A onda što moramo raditi? To je jučer jasno rečeno u govorima. Ratni zločini ne zastarijevaju. Dakle, ako imate dokaze, prijave, procesuiranje, zato su nadležna državna tijela i neka se to odradi. Ali to vrijedi onda za sve zločine, i one počinjene od Srba i one počinje od Hrvata. Da, naravno, jednaki kriteriji za sve. Evo, kada komentiramo Domovinski pokret i njihove stavove glede ovih poruka sa Oluje, moramo se dotaknuti Katarine Peović iz Možemo, koja kaže da nakon Oluje je sve katastrofalno krenulo za Hrvatsku. Parafraziram sada, jer se referirala na predsjednika Milanovića koji je rekao da nakon Oluje nismo otišli u tu, mislim da je rekao, moralnu katastrofu, niti u samoj Oluji. Evo, kako komentirate iz te krajnje ljevice takve stavove i prema Oluje
Oluji, pa i prema samom Milanoviću i njegovom odnosu prema Oluji, prema dolasku Miloševića u Knin i tako dalje? E, sad sam u dilemi što reći, pa onako duboko uzdišem. Dakle, ali mislim u principu da smo dobili onako dvije ikone, krajnje ljevice i krajnje desnice, znači Karolina Vidović-Krišto i Katarina Peović, pa ja u principu ne bi njihove ispade komentirao, one privlače. Oni samo lupaju tako da bi mi njih komentirali da bi im davali prostor. Ja im ne želim davati prostor. Dobro, rekli ste da je Možemo ipak jedna intelektualna ljevica, međutim i u njihovim redovima ima te krajnje ljevice, kažete i sami lupaju, dakle izjave koje svakako ne pripadaju nekakvoj umjerenoj struji i današnjici zapravo političkoj. To je njihov način da privuku pažnju medija, ja im osobno u tome neću sudjelovati. Dobro, kada smo kod tih težih izjava, prisjetimo se, evo, rekli ste već da će Plenković i Milanović u ključnim stvarima se dogovoriti, a ove čarke su samo folklor, ali u tom folkloru je bilo zanimljivih izjava, recimo Milanović govori o Jutelu, prištapskim nekim školama, o jazavcima, Plenković govori predsjedniku je dosadno, Šeks onda kaže da mu Milanović ide na jetra, onako je jedna zanimljiva retorika u javnom političkom prostoru se javlja. Pa ja mislim da je bila iskrena. Ja cijenim jer je barem bila iskrena od strane Milanovića, od strane i Šeksa i Plenkovića. Šta i ove Jutel i jazavci i dosade i eto. Pa vjerojatno je mislio, ko zna što je mislio na koje ljude, na koje bio kojeg porijekla, koju školu završio. Mislim da je to je jednostavno Milanović, da njega naučite da je takav. Po meni se on iskupio jučer sa govorom. Ja sam isto poludio na to da uopće moram komentirati te njegove ispade, ne znam, komentare na nepostojeće tweetove i ne znam što sve dalje što je bilo, jer je jednostavno uistinu izgledalo ko da mu je bilo dosadno, ali to je, ne možete izbjeći. Ne možete izbjeći Milanovića. On je pogriješio kad nije došao u Sabor, kad nije glasao na izborima i onda je htio to kompenzirati sa tim nekim svojim lupanjem, jer on fula, onda ne može priznati da je fulao, pa onda ide u nekakav drugi ekstrem. I to smo već naučili vidjeti od njega. Bitno je da su stali s time. Bitno je da su stali, da su se jučer pokazali na visini zadatka. Ja očekujem i dalje takvih situacija gdje će biti nekakvih malih, sitnih čarki oko toga ko je bolji, da ne kažem nešto drugo. Jer Milanović je poznat tome kad stane na brvno, on se neće maknuti drugom ovnu. Nego će on udarat pa dok ne razbije i on i ovaj drugi glavu. To jest tako. Recimo, vrlo je uvjereno i srčano govorio o tom doista nepostojećem tweetu i izmislio sve te jazavce i svašta nešto izgovorio. Poslije se nije ni ispričao, nego je samo rekao pa nije bitan tweet, bitan je sadržaj. Ali to je Milanović. To je on se zaleti. On je nekad, mislim, ako mu znate taj njegov, gdje ga treba upiknuti, ako znate tu njegovu slabu točku, svaki put će isto reagirati. Samo mu kažeš ja sam bolji od tebe, ja sam pametniji, ja znam nešto više od tebe, od njega odmah. I nema, ne može zaustaviti, to je jače od njega. Da, što kažete na ovo, ljevi kolumnisti ga prozivaju zbog odlikovanja postrojbi iz HVO-a, posebice postrojbe gdje je zadnji zapovjednik bio čovjek, dakle Zlatan Mijo Jelić, koji je osumnjičen za ratni zločin i optužen u BiH. Evo, pišu se kolumne da je on iznevjerio svoje birače. Hoće li to Milanoviću štetiti ili on ipak postaje predsjednik svih građana, pa nekako ne brine samo o svom ljevom ili krajnje ljevom biračkom tijelu, nego zapravo radi po svom osobnom sluhu i osjećaju ono što misli da bi trebao raditi. Pa to je jedan detalj u protokolu. Bitno je da odlikovanje nije dobila osoba osobno, nego je dobila postrojba. I onda je u principu bivši zapovjednik postrojbe preuzeo to odlikovanje. Moglo se možda to izvući u protokolu, ali po meni nije bilo tako strašno, jer se u principu radi o osobi koja je u postupku, pobjegla u Hrvatsku. Dakle, moglo se izbjeći da uopće nema te teme, ali ajmo reći što se izbjeglo. Koliko shvaćam jutros, recimo Norac nije bio nigdje u protokolu. To se izbjeglo. Zato što je on osuđeni ratni zločinac u Hrvatskoj, mislim po presudi, bez obzira što mislimo na cjelokupnom njegovom doprinosu, i to se izbjeglo u protokolu. Dakle, vodila se briga o tim detaljima, da se ne radi nikakav konflikt sa punom pravomoćnim presudama. Da, dobro, evo i pitanje za kraj, da je recimo Kolinda Grabar-Kitarović odlikovala te postrojbe, predala to odlikovanje optuženom za ratni zločin u BiH, ne bi li bile puno veće kritike i medijske i na društvenim mrežama? Milanović, iako doista postoje ljevi kolumnisti koji ga kritiziraju, ipak je to u znatno, znatno manjoj mjeri. Uvijek vam je tako. Dakle, da kad se dogodi obiteljsko nasilje u HDZ-u, onda svi vrište. Kad se dogodi obiteljsko nasilje u SDP-u, onda svi kažu pa to su naši dečki.
Tako je kod svih ovih situacija. Toga moramo biti svjesni. Nismo niti mi objektivni, ni vi. Kad su ovakve situacije, uvijek će biti veći napad na desnicu. Rijetko kad će lijevi kolumnisti istom žestinom napadati i tražiti isto mjerilo za ljevicu desnicu, ali to je činjenica života. Mislim, ne možemo to promijeniti. To je realnost. Dakle, živimo to i s time moramo ići naprijed. Dobro je, zašto je u stvari možda, ja donekle to prihvaćam, jer je desnicu treba, ajmo reći, nekad češće postrojavati, lijevi su već kao otišli naprijed. Ali lijevi su otišli što se tiče nekih ljudskih prava i poštivanja ljudskih prava i standarda, njima je to normalno, liberalnije i sve je već prihvaćeno, onda desnicu treba nekad malo jače trenirati i onda to lijevi kolumnisti rade. Ali da li su tome objektivne, da li istu stvar naprave kad su u pitanju njihovi koji za strane, ne. Ali dobro, to ima s jedne i s druge strane, ali zato sad imamo i lijeve i desne medije, imamo sve, pa onda morate pratiti sve da bi otprilike shvatili. Da bi dobili kompletnu sliku, pa i zanimljivije kad je šaroliko. Gospodine Macan, puno vam hvala na ovom današnjem gostovanju i na analizi i političke scene i proslave obljetnice Oluje i cijelog tog političkog konteksta. Hvala vama na prilici, pozdrav Slopuda.